lijepa jela iz moga sela, sirota bila, pa srce krila od mene. Bilo je stid sirotinje, kuće od pljeve, malenih dvora, prašnjavog druma na kraju šora. Sanjala jela, livade rosne, tambure svirce i konje bijele kičene. Sanjala pjesmu svatove u polju punom makova. Nema nigdje nikoga. Jelo, priča selo, da se čuju tambure, noću stvoje avlije, al nikog nema, samo magle slavonske ljube te. Jelo, priča selo, da se čuju tambure, noću stvoje avlije, al nikog nema, samo magle slavonske ljube te. Pričale redom seoske babe, da su joj vile avlijom kolo igrale. Od guste magle slavonske šile joj haljine svatovske, da su joj dušu uzele. Kleli se dugo seoski momci, da su se čule tambure s njenih prozora. Kad padne magla slavonska, to je la noću tugutka, jer nema njeni svatova. Jelo, priča selo, da se čuju tambure, noću stvoje avlije, al nikog nema, samo magle slavonske ljube te. Jelo, ne zna selo, da si meni suđena, da si moja jedina, al nikog nema, samo magle slavonske ljube te. Bok svima, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Backstage. Tjedan iza nas obilježila su brojne događanja, promocije, ali i dodjela regionalne nagrade MTS Vision, pa krenimo redom. Poznati dobitnici regionalne nagrade MTS Vision 2018. Svjetski poznati pijanist Maksim Mrvica sredinom svibnja objavljuje novi album. Prisjećamo se Đorđa Novkovića. U Dalibor Petko Show stiže Maja Šuput. Poznati su dobitnici regionalne nagrade MTS Vision 2018. godine. Na svečanoj dodjeli nagrada u Beogradu uručena su priznanja za najbolje video spotove u čak 21. kategoriji. I naša ekipa bila je tamo. Završna večer MTS Vision festivala posvećenog regionalnim glazbenim spotovima održana je u beogradskoj Combank dvorani. Sjajno organizirana manifestacija okupila je veliki broj glazbenika i kreativaca iz glazbene, filmske i televizijske industrije cijele regije. Ovo je sve skupa na jednom jako, jako visokom nivou.
i moramo biti sretni da ova nagrada postoji. Moramo je podržati i u budućnosti ona će značiti puno u ovom dijelu naših država. Dojmovi su fantastični kao i uvijek. U Beogradu se evo jako dobro provodimo, baš komentiramo. Svaki put je uvijek fantastičan Tulum, tako da i sad očekujemo ništa manje. Zanimljivi koncept, vrlo sa ovim svirkom uživo prije same dodjele. Za sad fantastično. Od 21 kategorije o izabranim spotovima pobjednike 16 kategorija izabrala je publika putem web stranice, kao i 100 značajnih ličnosti iz glazbene, filmske i televizijske industrije u regiji, dok je o najboljima u ostalih 5 kategorija odlučio stručni žiri. Neobično mi je ova situacija da smo zapravo došli zbog spota, ali naravno nosi to sve, to je uvijek nekakva, ja bih rekla, sinergija glazbe i onoga i videa, jeli, slike, tako da baš je to lijepo. Pa nadam se da ćemo osvojiti neku nagradu, pošto smo u tri kategorije nominirani, ali super je atmosfera, veselimo se cijelom događaju, tako da ako ne osvojimo nešto, nema veze. Nemamo očekivanja, samo dobar provod i upoznavanje novih ljudi. Puno spotova, puno muzike i to je prilike to. Među nominiranim spotovima bili su i spotovi brojnih hrvatskih izvođača, od kojih su neki i nagrađeni, pa se tako Goran Bare sa spotom Teške boje našao kao pobjednik u kategoriji Najbolji spot u 21. stoljeću. Ja sam ovdje došao da bi sutra imao konferenciju za štampu glede mog zadnjeg albuma. Međutim, kako već sutra radim ovdje, onda ću došao sam malo da pogledam šta imajte. Lolo Bridgidin spot Tvoja pobjednik je u kategoriji alternativni elektropop, dok su se dječaci našli kao pobjednici kategorije koncept i art direkcije. Ko bi očekivao nominaciju za spot star 6 godina? Eze, tu su mi svi kolege, oduševljena sam što ih vidim i tako malo ćemo se podružiti. A mi s obzirom da operiramo nekako regionalno i cijelo vrijeme smo od početka nekakav pan slavenski, balkanski bend, to je bilo i za očekivati da će nas na neki način prepoznati. Ispred dvorane uz crveni tepih napravljeno je svojevrsno zagrijavanje, dok su se glazbenici okupljali uz živu svirku. Posebnu pažnju svojim nastupom privukla je Mija Dimšić. Nisam očekivala da će biti ovako veliko i ovako puno ljudi, atmosfera je predivna. Ovo kako su mi radile nominacije, imamo dvije nominacije za spot Život nije siv u režiji Borisa Sekulića. Mislim, to je prvenstveno Borisova zasluga i nekako njegova nagrada. Žao mi je što on danas ne može biti ovdje, ali bez obzira na ishod, stvarno je jako cool bilo biti nominiran ovako na regionalnoj razini. MTS Vision vratio je dodjelu glazbenih nagrada u regiju. Bila je to uzbudljiva večer, ispunjena glazbom, druženjem i odličnim emocijama. A o njezinu uspjehu, sudionicima i pobjednicima još ćemo detaljnije izvijestiti idućih dana. Mislim da je svakako bitno nekako spojiti sve ljude iz regije na jednom mjestu, da se što više druže i što više surađuju, tako da je ovo savršena situacija baš za to. Ne vezano samo do spotova, nego općenito glazbenu scenu u regiji. Jer ovdje je puno bendova iz raznih žanrova, iz čitave regije. To kad ljudi vidim večeras prvi put, mislim da je to ono što je najvažnije, da stvarno proširim svoj krug poznanika i da se malo upoznam i sa beogradskom scenom. Poznati pijanist Maksim Mrvić sa sredinom svibnja objavljuje novi album, točnije u petak 18. svibnja, što nam je jedan od najpoznatijih svjetskih crossover glazbenika otkrio o samom albumu, ali i dosad najvećoj turneji po Kini, te kada dolazi u Lijepu našu, saznajte u narednim minutama. Sredinom svibnja u prodaji će se naći novi studijski album našeg proslavljenog pijanista svjetskog glasa, Maksima Mrvice, New Silk Road. Skladbe s novog albuma razlikovat će se od onih s prijašnjih albuma, jer su snimljene u simfonijski orkestar u Budimpešti. Išao sam nekako prema više organskom zvuku, dakle nismo koristili previše produkciju i basove i beats kao što sam prije koristio, nego snimali smo samo sa orkestrom u Budimpešti i klavir koji ima jedan vrlo ovako klasični prizvuk, aranžman je, dakle, dosta klasični i orkestralni aranžman je dosta klasični nego prije što je više bio u crossover. Naći će se tu ponešto za svačiji ukus, pa će tako ljubitelje pop glazbe razveseliti obrade svjetskih hitova, kao što su Clocks, grupe Coldplay, All of Me, Johna Legenda, te instrumentali iz hit serije Game of Thrones.
Naslovnu skladbu New Silk Road potpisuje Tonči Huljić, a aktualni singl Maksim je izvao na Spring Gala Show, koji je prenosila središnja televizijska postaja CCTV povodom proslave Nove godine. To je stvarno jedan od najvećih šova na svijetu sa definitivno najvećom publikom na svijetu i znao sam prije koliko je teško doći do tog šova jer smo već prije probavali pa nije išlo i ovaj put smo uspjeli. Mislim da sam ja drugi ili treći izvođač, strani izvođač koji je imao tu čast da sviram na tom šovu. To je fantastična produkcija. Na mojoj pjesmi bilo je, mislim, oko 500 izvođača na stage-u, dronovi u zraku, brodovi koji su išli oko tog stage-a koji se sve snimalo. Jedno 4-5 lokacija u Kini se snimalo i šov je trajao 5 sati u komadu. Ono, bilo je fenomenalno iskustvo. Osim naslovne pjesme, Huljić potpisuje i dijelo Chinese Rhapsody. Ovim je skladbama Mrvica najavio do sad najveću kinesku turneju, nazvanu Fantasy of the Silk Road 2018. Moja kineska turneja ove godine sastoji se od 40 koncerata. S obzirom na to jako puno koncerata i puno bi vremena proveo tamo, onda smo raspodijelili u dva dijela. Dakle, imam jednu proljetnu, prvu proljetnu koju idem sad za par dana i malo veća jesenska, dakle u dva dijela ide. U principu to je New Silk Road Tour, to je turneja na kojoj ću promovirati većinu pjesmi sa novog albuma. Glazbeno putovanje drevnom trgovačkom rutom koja spaja dva svijeta, Maksima će dovesti početkom srpnja i pred domaću publiku. Uvijek me raduje, pogotovo kad su ljetni koncerti u Dalmaciji, da imam priliku predstaviti to što inače sviram u inozemstvu i pred nekom stranom publikom, da mogu eto imati priliku da predstavim to ispred naše publike. I jako se radujem, dolazim sa svojim britanskim bendom. Imam koncert u Medulinu, u Splitu i što me po najviše raduje na najljepšoj pozornici Jadrana u mom rodnom Šibeniku, tako da eto, radujem se. Do sad je objavio 10 albuma, a s Croatian Records surađivao je na albumu Apasionata i The Movies. Za njegov je proboj na svjetsko tržište zaslužan producent Mel Bush te diskografska kuća EMI, za koju je Maksim potpisao ekskluzivni ugovor, no prije svega proboj mu je omogućio vlastiti talent, stopljen s izvrsnošću u izvedbi. Zanimalo nas je za kraj i što si je sam poželio uoči svog 43. rođendana. Ništa specijalno, ništa posebno, u stvari da se otprilike život nastavi na način koji sad živim, jer prilično mi je dinamično. U poslovnom smislu vrlo mnogo stvari se sad dešava i realizira, tako da se nastavi tako. Nakon splitske, a zatim i zagrebačke promocije, splitska dica Zlatka Gala stigla su i u Beograd. Na promociji su Zlatka Gala govorili i Želimir Babogredac, Petar Janjatović, Nikola Nešković te Neno Belan. Kako je bilo, saznali smo iz prve ruke. Knjiga Splitska dica, od zidića do vječnosti. Najnovije izdanje Croatia Recordsa u seriji Knjiga o glazbi, uz veliki interes javnosti, promovirana je i u Beogradu. Proizašla je iz pera plodnog splitskog glazbenog kritičara, novinara i publiciste, Zlatka Gala. Ova knjiga posvećena je jednoj od najzanimljivijih domaćih glazbenih scena, trajno određenoj i zvukom mediteranske južnjačke utjehe i glazbe s asfalta i vatrenih ulica. Na promociji su govorili Želimir Babogredac, Zlatko Gal, Petar Janjatović, Nikola Nešković te Neno Belan, dok je moderator bio Branko Rosić. Promociji je prisustvovao i veleposlanik Republike Hrvatske u Republici Srbiji, gospodin Gordan Bakota. Beograd se nameće kao jedna obaveza. Nemoguće je govoriti o glazbi na ovim prostorima, ne doći u Beograd i doživiti ovo što smo mi večeras doživjeli. Doživjeli smo jednu ugodnu večer, doživjeli smo ugodne sugovornike, doživjeli smo naprosto poznavanje svega onoga što je napravljeno i razumijevanje ove knjige. Zlatko je ovdje otvorio srce u knjizi i ispričao mnogo lijepih doživlja, mnogo lijepih trenutaka o svim glazbenicima s kojima je živio. I evo, mene veseli da smo večeras u Beogradu, da pričamo o onome što nas sve veže, a to je dobra glazba. Profesionalno prateći scenu od 1979. godine, Zlatko Gal knjigu temelji na svojim kritikama i zapisima sa lica mjesta i vremena, a ne retuširajući povijest naknadnom pameću.
Kroz 7 poglavlja Splitsku dicu učinio je dragocjenim svjedočanstvom vremena i kulturnog života jednog grada. Prateći scenu od njenih ranih, zabavno-glazbenih početaka do najnovijih, aktualnih protagonista, bujajuće nezavisne scene. Ja sam objavio neke 20 knjiga koje su vezane uglavnom ili uz gastronomiju ili uz rock glazbu. Dakle, od svjetske rock enciklopedije pa do raznih knjiga koje tematiziraju određena područja u povijesti glazbe. Splitska scena je ipak nešto potpuno drugo. Ja sam 40 godina pisao o splitskoj sceni, da sam Splićani, ali sam to što sam stvarno bio između Zagreba i Splita mi je omogućavalo jednu malu distancu, da ne bude to knjiga lokal patriotskog pretjeravanja, nego ja sam kao kritičar pokušavao biti koliko je gotovo moguće objektivno i tadašnju scenu najprije mjeriti je sa onim najboljim što je bilo u Jugoslaviji, onda naravno od 90-ih sa onim najboljim što je u Hrvatskoj. Zanimljivim pričama koje pogađaju u sridu splitske scene, nitko neće ostati ravnodušan. Nakon splitske i zagrebačke promocije, u to se sada uvjerila i beogradska publika. U tjednima koji dolaze očekuju nas brojna glazbena događanja. Pogledajte naše preporuke i pronađite nešto po svom ukusu. Glazbeni spektakl u kojem će tambure ukrstiti najpoznatiji izvođači moderne versus klasične tamburaške produkcije bit će održan uskoro u Lisinskom. S jedne strane pozornice svoje će boje braniti gazde, Begini, Vranac, OCDC, Tamburgeri, a s druge strane Slavonske Lole, Tamburaši za dušu, Hrašćanski čestitari, Stanko Šarić i Rajko Suhodolčan. Ovaj urnebesni okršaj predstavlja sve najbolje od hrvatske tamburaške glazbe. Udri Muški je na rasporedu 18. lipnja u dvorani Lisinski. Regionalna glazbena zvijezda Sergej Četković nastupit će prvi put pred karlovačkom publikom u četvrtak, 17. svibnja 2018. U sklopu regionalne, odlično posjećene turneje Moj svijet, Sergejevi brojni obožavatelji dolaze na svoje. Sergejevi koncerti izvor su pozitivne energije, koja se teško opisuje riječima, a lako upija dušom. Stoga ne čudi što vjerni obožavatelji iznova dolaze na svaki njegov nastup. Osim brojnih hitova, Sergej će izvesti i aktualni duet s Janom, Bar da odeš. Samo nekoliko mjeseci nakon iznimno uspješnog nastupa, mega popularni dirigent i virtuoz na violini i njegov Johann Strauss orkestra najavili su povratak u zagrebačku arenu. Mega zvijezda André Rieu i njegov najveći privatni orkestar na svijetu 19. svibnja će ponovno nastupiti u Zagrebu. Od osnivanja do danas, Johann Strauss orkestra, koji ove godine slavi 30. obljetnicu postojanja, postao je najveći privatni orkestar na svijetu, sa 60 članova i pokrenuo svojevrsnu svjetsku renesansu valcera. Stoga ne propustite priliku pogledati jedan od najvećih koncertnih spektakala klasične glazbe na svijetu. Vrijeme je da vam otkrijemo tko nam to ove nedjelje stiže u Dalibor Petko Show. To je naša Maja Šuput. Što nas sve očekuje, osim odlične zabave i dobre glazbe, otkrit će nam sam Dalibor Petko. Daliboru Petku ove nedjelje u goste dolazi najpoznatija showgirl, Maja Šuput. Popularna pjevačica izvešće svoje najveće hitove, ali i prvi puta otpjevati novi singl Ilegalno. Mislim da ovo možda bila najveselija emisija do sada, jer kad Maja Šuput dođe u goste, onda znate što to znači. Meni je i teško se skoncentrirati, evo i sad sam se počeo smijati, jer Maja ono valja foru jedna za drugom i bila je posebno raspoložena i jedva čekam i ja vidjeti što smo sve snimili ove nedjelje na Simsi. Studio će i ovog tjedna biti prepun različitih gostiju, i to ne samo iz svijeta glazbe. Pa to je već sad nekakva tradicija da imamo jako puno gostiju. Saša Lozar, Mario Rot iz grupe Vigor, Dragi iz Connecta, Uršula Tolje bila s nama, Igor Barberić i Barabe.
stvarno šaroliko društvo uz puno nekakvih iznenađenja još sa strane, jako puno se ljudi javilo, ma mogu reći iz čitavog svijeta. Tko se sve Maji javio? Je li otkrila datum udaje? Te zašto misli da bi nju trebalo poslati na Eurosong? Pogledajte ove nedjelje u 15 sati na CMC-u. I mislim da će biti 120 minuta baš ono prave nedjeljne zabave, praktički za cijelu familiju. Toliko od nas za ovaj tjedan. Hvala vam što ste bili uz nas i vidimo se već za tjedan dana u novom backstage-u. Bok!